Ovoga vikenda na rasporedu je 11. dionica domaćeg nogometnog prvenstva koja će biti kompletirana nedjeljnom utakmicom u kojem Cibalija dočekuje Slaven Belupo. Iza nebesko-plavih je turbulentan tjedan, izvanredne medijske konferencije i jednako izvanredan sastanak nadzornog odbora. No sve to, poručuju iz Cibalinog tabora, sada je manje bitno. Najbitnija stvar je nedjeljna utakmica protiv Belupa i naravno pobjeda. Želja postoji kod svih nas, šta će se dogoditi ostaje da se vidi, ali mislim da su igrači isto tako spremni da sve od sebe zadnji atom snage da pobjedimo. Pobjeda bi Cibali donijela priključak za momčadima iz sredine ljestvice, ali i ostanak Stanka Mršića za nebesko-plavim kormilom. Sutra će Cibalini prvotimci pristupom i nastupom jasno dati do znanja jesu li za aktualnog trenera ili protiv njega, kako je početkom tjedna nezgodno i nespretno poentirao klubski predsjednik. U svakoj slačionici ima igrača koji nisu zadovoljni, koji manje igraju ili uvijek ima nezadovoljnih, tako da... A ima i onih zadovoljnih koji igraju. Pa mislim da to je manji problem. Veći je taj što tri boda u komadu još nisu sjela na Cibalin konto ove sezone. Pritisak raste, trener Mršić rado bi momčad nakon večerašnjeg treninga povukao nekamo u izolaciju. Naravno, bude li u klubskoj blagajni novca za karantenu? Ja bi tjedno išao makar dva puta karantenu. Utorak dva treninga, srijeda karantena bi napravio kad bi bilo moguće. Ili da imamo tu sobe za spavanje, jer on tako jedino može dobiti snagu, drugačije ne može dobiti, kako će dobiti. Malo kafić, malo vamo, malo tamo i to ti je to. I to nije to. Na kraju još informacija o tome da sutrašnja utakmica Cibalija Slaven Belupo počinje u 19 sati.